Mene fascinira koliko su ti ljudi topli, koliko ta njihova obitelj, podrška, znači bio je jedan gospodin, bila je njegova kćer, bila je unuka tamo, koliko je lijepo taj čovjek priđe vama, razgovara s vama, koliko je to drugačije nego da je on alkoholiziran i da smo na takvom nekom skupu i da on sad mene, da kako moram reći, davi svojom pričom, da je njegovoj obitelji neugodno. Evo mene to kod alkoholičara stvarno, oni kažu mi smo stigmatizirani ovisnici, nisu oni stigmatizirani, oni koji su liječeni. Mi cijenimo to stvarno i trebamo svi razbiti tu neki mit. Oni su veliku stvar napravili za sebe, za svoju obitelj, za svoje funkcioniranje. Njih treba podržati u apstinenciji i cijeniti ih. To što je on bivši ovisnik, bivši alkoholičar, to nije loše. Loše je onaj koji se nije javio na liječenje i radi i dalje problem. On je stigmatiziran.